Banja Luka dočekuje proljeće i posebno se raduje proljeću. I znate već od prošle godine jednu poznatu devizu koja kaže da uvijek ima tamo neko lijepo more za ljeto, ima neka planina lijepa za zimu, ali nema ništa ljepše za proljeće i u proljeće od Banja Luke. I to je suština svega. Banja Luka živi u proljeću i budi se u proljeće. I evo vidite ove sve manifestacije. Mi za banjaluško proljeće pripremamo, nećete vjerovati, ali ni manje ni više nego više od 50 manifestacija, događaja, kulturnih, sportskih i svih drugih kao što je ovaj danas. Radujemo se svemu tome, mnogo je atrakcija i ponuda koje pripremamo. Evo danas jedna vrsta događaja, naravno i ATP turnir, nemojte o tom dodatno da govorimo, svi to već znate. Zbog tog banjaluškog proljeća ima dodatni šmek i ljepotu, ali smo uveli i panoramski autobus po prvi put u istoriji ovog grada da imamo takvu jednu ponudu, ali i dobija Banja Luka za banjalučko proljeće 300 električnih trotineta da naši turisti i banjalučani mogu i na drugačiji način da osjete duh, dušu i ljepotu našeg grada. Mnogo kulturnih, sportskih i drugih manifestacija, trotoart, karneval koji će biti poseban, gdje nam dolaze, ajde da kažem, najveće atrakcije svijeta ovdje u Banja Luci za sve te događaje, mnogo koncerata. Ono što je važno, dočekujemo i Dan grada, Akademiju Dana grada pripremamo na jedan drugačiji način. Više neće biti u Banskom dvoru, nego u dvorani Boriksa, preko 1000 zvanica, mnogo dragih gostiju koji će doći. Tako da danas ovom manifestacijom ozvaničavamo početak Banja Lučkog proljeća, mnogo događaja, pozivamo sve sugrađane da nam se pridruže i naravno goste koji ovdje dođu da uživaju u prekrasnoj Banja Luci, prirodi, svemu onom što smo radili. Naravno, vidjeli ste trotoar, ivičnjake, ulice, uređujemo, sređujemo, modernizujemo i crtavamo linije. Jednostavno, Banja Luka će biti u ovo proljeće u jednom posebnom lijepom ruhu. Samo da pojasnim, je li Srpska Open u okviru Banja Lučkog proljeća i ima li nekih projekcija, već su izvršene rezervacije u hotelima, koliko se turista očekuje? Za nas je Banja Lučko proljeće sve ono što je u proljeću. Naravno, šlag na tortu da imamo takvu jednu vrstu manifestacije. Mi ćemo zbog ATP turnira Dan grada sa 22. aprila Akademiju pomjeriti za malo poslije, jer ne želimo da tako važnu Akademiju Dan grada doslovno usisa i proguta tako jedan veliki događaj. Namjerno sam upotrijebio taj izraz, jednostavno da ne ode nešto u drugi plan. Sa druge strane ćemo opet obilježiti Dan grada, bit će mnogo koncerata, One tri, Boris Režak i mnogi drugi koji nam dolaze. I za Dan grada pripremamo, jel Milada, najveću tortu koju ćemo pozvati Novaka, Đokovića i sve tenisere svijeta s nama da je režu i da naravno duvamo zajedno svijećice za Dan grada. I to je predviđeno u parku Mladen Stojanović kod one nove fontane, nove stare, jeli, fontane. Tako da, zaista, za te dane za Banja Luku će čuti cijeli svijet. Mjesta već odavno nema. Turisti se i gosti snalaze, odu u Čelinac pa će doći ovdje. Prijedor je blizu i Gradiška, pa negdje tu uzmo smještaj, ali evo na pola sata, 45 minuta je Banja Luka. Tako da, ispisujemo neke nove stranice istorije, trudimo se da uradimo ono što nikada nije bilo. Evo, na primjer, jedan od ideja jeste sami karneval, gdje će čuveni dekoracije samog Brazila i sadržaj doći ovdje u Banja Luka. Evo, samo jedan takav podatak. Onda možete misliti koliko smo daleko u organizaciji svega došli. Za trotoar, festival uličnih svirača, zabavljača, dolaze najbolji kostimografi iz cijelog svijeta. I sve smo to mi već pripremili, imamo datume, idemo u tom pravcu. Tako da, toliko toga da sam ponosan, evo, zaista na sav svoj tim. Rekao bih da je budućnost stigla u Banja Luku, rekao bih da je Evropa stigla u Banja Luku i Banja Luka u Evropu i svijet. Tako da smo sada jedno, idemo dalje prema naprijed, nema druge opcije. Grad nam ne treba, koliko je Banja Luka lijepa. I ovdje čuje mnogo drugih jezika. Hvala i svim prijateljima i gostima iz drugih gradova i zemalja koji su došli. I moram reći da od danas, pa narednih 50 dana, nema ni jednog smještaja, ni jedne sobe
jednog hotela koji nije maksimalno popunjen. Tako da Banja Luka je tu i da čekuje svakog prolaznika. Drago mi da otvorim ovo Banjalučko proljeće na ovaj način svečanim, otvorenim i da zajedno uživamo. Živi zdravi bili, kako radili, tako će Bog pomoći. Svaka čast, djetito, aplauze za sve vas. Hvala, ljudi.